Iz Evanđelja dana. Uzet ćemo samo zadnji redak iz današnjeg čitanja. I govoreše im, subota je stvorena radi čovjeka, a ne čovjek radi subote. Tako, sin čovječiji, gospodar je subote. Evo, draga braća i sestre, ovo je jedna rečenica nam zapravo puno toga govori i zapravo prednastavlja jedno pitanje koje svatko od nas mora sam sebi postaviti. Kako se ja u svojoj vjeri odnosim i što mi je prioritet? Zadovoljiti forme i zakone kako ne bi bio griješan pred Gospodinom, ili mi je prioritet biti uz čovjeka, ljubiti ga i biti njemu na raspolaganju. Zakoni su dobri i važni, ali meni prioritet mora biti kako doći do ljudske potrebe, gladnih, željnih, žalosnih, kako ući u razrušene odnose, kako u molitvi donijeti čovjeka i njegove potrebe. I sve drugo tome služi. Posljednja zapovjed koju Krist Gospodin daje, novu zapovjed glasi: ljubite jedni druge kao što sam ja vas ljubio. Odlazeći s ovoga svijeta, kao testament, Isus nam ne ostavlja opomenu o zakonima i prorocima i propisima i normama, nego nam ostavlja zapovjed ljubavi. Propitajmo se dakle u mom promišljanju o tome kako Boga da ne povrijedim i kako da ne načinim neki grijeh, prvenstveno kroz prizmu kakav sam prema bratu čovjeku, gdje sam ja u njegovim potrebama. Sve drugo je zbog njega. I svi propisi crkve, sve norme, sve zapovjedi. Otvorimo sve srca za ovo propitivanje vlastite savjesti i vlastitog odnosa prema životu i svom poslanju u svijetu. Molimo Gospodina za milost da u svim zakonima prepoznamo ovu Božju intenciju. Svi oni su ovdje radi ljubavi prema bratu čovjeku i njegovom dobru.